Dobar dan i dobrodošli na tanjur bombontončića. Moj duboki naklon, štovani puče. Ako vas pravila vladanja muče vezana s patnjom i duševnim bolom, uvijek kad morate jesti za stolom i to u prisustvu drugih bića, onda je ovo vaša priča. Ukratko, danas govorimo o ponašanju za stolom. Započinjemo obaveznim pranjem ruku prije jela te upozorenjem da nikada, ali nikada ne naslanjate laktove na stol. Razgovor za stolom je poželjan, osobito s ljudima koji sjede pokraj vas, ali izbjegavajte neumjesne teme. Da, na primjer, krepane bombe. Damira, molim te, svi znamo što su neumjesne teme. Korisnije je reći da prilikom jela treba uzimati male zalogaje, a ne natrpati usta hranom i još pritom pokušati razgovarati. Ubrus se ne stavlja oko vrata, već u krilo i njime se ne brišu čaše i pribor za jelo, a kamoli lice i nos. Vrlo je bitno pravilno baratati priborom za jelo. Prvo koristite dijelove pribora s lijeve i desne strane tanjura i to obično s vanjske strane prema tanjuru. Postoji pravila kako valja jesti koje jelo, na primjer. Ražnjiće vilicom skinemo sa štapića, a dalje ih jedemo nožem i vilicom, baš kao i perad za koju neki misle da se jede rukom. Pogrešno, rukom jedemo kruh, sendviče, suhe kolače, jastoge, pojedine vrste voća, masline. Ali oprez, koštice iz voća ili maslina nećemo brutalno ispljunuti, Puh! već ih žlicom primiti i spustiti na tanjur. Nemojte ni slučajno hladiti juhu puhanjem, rezati tjesteninu nožem, nječiti krumpir u kašu, niti pokušati nabosti rotkvicu na vilicu, jer bi nestašna rotkvica mogla završiti hop tamo gdje ne treba. Pazite, postoji zamka za naivne. Na svakom postavljenom stolu pronaći ćete čačkalice, ali javno čačkanje zubi strogo je zabranjeno. Radije obavite taj čin u toaletu bez svjedoka. Vjerovali li ne, najstrožiji je prekršaj za stolom razgovor mobitelom, pa ga zato najbolje na vrijeme isključite. A pamćenje naprotiv uključite i pokušajte zapamtiti ova osnovna pravila. Prvo, prije jela ruke dobro peri, a na stolu laktove ne deri. Drugo, razgovor za stolom krasi vrijeme, ali ne biraj neumjesne teme. Treće, zaloga je male, pomno žvači. Za stolom smo ljudi, ne žderači. Četvrto, ubrus oko vrata, sram te bilo, nisi beba, stavi ga u krilo. Peto, priborom za jelo rukuj stručno. Neznanje za stolom baš je mučno. Šesto, svakom jelu najljepši je začin, jedeš li ga na primjeren način. Sedmo, čočkaj zube gdje si sam na svijetu, ne za stolom, već u toaletu. Osmo, mobitel za stolom, ružna gesta, isključi ga, tu mu nema mjesta. Eto, toliko o ponašanju za stolom. Ako ne možete savladati ova osnovna pravila, predlažemo vam da jedete sami. Ili u društvu kućnog ljubimca, jer on vas voli do boli i za vaše gafove ne mari. Iako ima i finih ljubimaca, u stvari. Zato bolje pohvatajte končiće I prožvačite na vrijeme naše bombontončiće. Bog! Doviđenja!